možete se okrenuti nazad prema nama. Još malo, sjednite slobodno. Običaj je zadnjih godina da na ovakvoj promociji magistra inženjera s ove govornice vam se obrati neko ko je prije 20 godina ili više ili manje, ovisi, bio ovdje, primio diplomu, dakle naš alumnija koji je postigao veliki uspjeh u životu i da vam udjeli zrnce svoje mudrosti i znanja koje ga je dovelo do sadašnjeg položaja. Evo danas imamo s nama gosta koji će nam se obratiti, koji cijelo vrijeme sjedi i kojem niko do sad nije pljeskao, ali sad hoće. Član uprave Hrvatskog Telekoma, Boris Drilo. Pljesak diplomantima je zaista bio moćan. Na trenutak sam ja zaželio ustati pa da ga malo osjetim. Tako hvala vam na tome. Hvala i u njihovo ime. Poštovane kolegice i kolege, jer to danas mogu reći s obzirom da je ovaj formalni dio ceremonije završen, poštovani članovi vaših obitelji i rodbine, poštovani prijatelji diplomanata, magistranata, poštovani dekane, poštovana prodekanice i prodekani. S obzirom na znanje i navike koje ste, drage kolege i kolegice, usvojili studirajući na FER-u, rad koji ste uložili i kognitivne sposobnosti koje definitivno imate, a koje su iznad prosječne, nema uopće sumnje da ćete kroz određeni broj godina stajati neki od vas i pričati novim generacijama ferovaca kao uspješni poduzetnici, možda pokretači, vlasnici ili suvlasnici nekog novog hrvatskog i evropskog unikorna. Možda i kao znanstvenici ili uspješni poslovni ljudi i inženjeri. Ono što bih s vama danas htio podijeliti je važnost jedne druge komponente uspjeha. Uspjeha koji je manje mjerljiv vanjskim, a više mjerljiv onim unutarnjim mjerilima, mjerilima osobne sreće, ispunjenja, zadovoljstva i mira. Život, a i profesionalnu, odnosno poslovnu karijeru, oblikuju odluke, to jest donošenje odluka. Hoću li živjeti ovdje ili tamo, hoću li prihvatiti ovaj ili onaj vid posla, želim li imati obitelj ili ne, želim li odabrati ovog ili onog partnera, odnosno partnericu. Nekad te odluke donosimo, a nekad i ne. Kada ih ne donesemo, onda ih netko drugi donese za nas. Nedonošenje odluka, osim što nije čin neke, složit ćete se, iznimne hrabrosti, nego nasuprot, također sigurno nije put prema osobnoj sreći i ispunjenju. Pred vama će u životu biti niz odluka, onih lakih, ali sigurno i onih teških, poslovnih i životnih. Međutim, ono što je najvažnije je da ih donosite kao slobodne i odgovorne osobe. Slobodna osoba je ona koja donosi odluke, to jest živi u potpunom suglasju sa svojim vrijednostima i željama. Odgovorna osoba je ona koja svoje vrijednosti i želje usuglasi s etičkim načelima koje slijedi. U tom slučaju bilo koja odluka koju donesete će biti apsolutno prava, istinita i najbolja za sve. Za sredinu u kojoj živite, za ljude s kojima ste u interakciji, ali isto tako i ono što je najvažnije, ta odluka će biti najvažnija za vas i najbolja za vas same. Nekad će se dogoditi i sigurno će se dogoditi da donošenje neke teške odluke vodi prema tome da razočaramo neku blisku osobu, prijatelje, kolege ili možda čak članove obitelji. Međutim, i najčešće oni gotovo svi shvate da je odluka koju ste donijeli bila prava, te vas na kraju još više cijene uvažavaju. Svijet nas treba kao jedinstvene osobe i to je naša najvažnija misija na ovom svijetu i u ovom životu. Budite jedinstveni i kreativni. Slušajte svoj unutarnji glas i slijedite ga.
Dobro nastojte razumjeti što vas ispunjava. To napravite i proglasite svojim prioritetom u životu. Svako odstupanje od svoga pravoga ja, svaki kompromis koji radite od onog što zaista želite, je korak dalje od osobnog ispunjenja i sreće. Kompromisi su ono što život jako često zahtijeva i oni su potrebni, ponekad i nužni, ali u njima budite ograničeni. Nemojte si dopustiti da se jednog dana probudite s pitanjem tko sam ja, što želim i zašto sam ja ovdje. To su pitanja i odgovori koje stalno morate imati ispred sebe i na njih konstantno tražiti odgovor. Brzina razvoja tehnologije, poslovne prigode, razvoj karijere, novac i mogućnosti koje on pruža mogu nas lako izbaciti iz težišta jer se puno toga može učiniti važnim, potrebnim i žurnim. Za sve mogućnosti i opcije, iako ćete možda, gotovo sigurno rekao bih, imati sposobnosti, za puno njih ćete imati najvjerojatnije i novaca, međutim, za sve mogućnosti i opcije u životu sigurno nećete imati vremena. Zato na vrijeme razvijte i stalno tunirajte svoj osobni GPS, svoj osobni kompas, koji će vam omogućiti da kroz sve izazove života navigirate smireni i prizemljeni i na rutama za koje ste u najvećoj mogućoj mjeri sigurni da su zaista vaše. U razvoju karijere i života najbolje je i najuzbudljivije pronalaziti i prolaziti putevima kojima nitko do vas nije prošao. Na tim putevima najčešće nema konkurencije, a one koje tamo eventualno i sretnete, će vam najvjerojatnije postati bliski prijatelji i partneri, jer dijele vrijednosti kao i vi. Sjajna vijest je što ste vi danas magistrirali na fakultetu koji vam to i omogućuje. Vi se već danas sigurno možete osjećati sjajno, jer imate i službeno i znanje i zvanje koje vam omogućuje da stvarate i radite bilo gdje na svijetu. To je jedinstvena privilegija, privilegija koju ste zavrijedili i zaslužili. Iskoristite je. Sumarno, što bih vam htio reći, su tri stvari. Donosite odluke, tunirajte svoj kompas i birajte nove puteve. Danas je veliki dan i završetak ove faze obrazovanja na FER-u je veliki uspjeh. I ja vam na tome od srca čestitam. Hvala vam.